Dobar dan, pratite vijesti Osječke televizije. Za nove sportske okršaje opet je spremna mala dvorana, nastavno-športske dvorane, gradski vrt. Košarkaši ili odbojkaši, rekreativci ili profesionalci istrčavat će na novo postavljeni sportski pod, a pogodci će biti ispisivani na novom semaforu. Obnovljene su i cjelokupne instalacije, tako da je mala dvorana dovedena praktički u početno stanje. Obnovu vrijednu 201 tisuću eura većim dijelom je financirao grad Osijek, pomoglo je i Ministarstvo turizma i sporta. U Petrijevcima je završena temeljita rekonstrukcija i proširenje jedne od ključnih prometnica u središtu naselja, u što je uloženo više od 300 tisuća eura. Pored toga, dječji vrtić Maslačak bogatiji je za još jednu jasličku skupinu i to u novo proširenom dijelu vrtića, u što je uloženo gotovo 370 tisuća eura. U jeku je izgradnja novog košarkaškog igrališta, čime će se zaokružiti cijeli sportski centar. Na 21. ljetnoj školi mladih u Orahovici sudjelovati će preko 100 mladih iz društava Hrvatskog crvenog križa s područja naše županije, ali i mladi iz ostatka Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine te Ukrajine. Tijekom ljetne škole mladi će imati priliku sudjelovati na brojnim radionicama i predavanjima, kao i proći obuku za vođenje nekoliko raznih radionica. Ljetna škola počinje u četvrtak, a traje tjedan dana. Zbog vremena potrebnog za dovršetak radova na raskrižju Kanižličeve i Štrosmajerove ulice u okviru projekta modernizacije tramvajske pruge, početak privremene prometne regulacije, u sklopu radova rekonstrukcije i izgradnje vodoopskrbne mreže i sustava odvodnje, u Gundulićevoj ulici dionica od Rokove do Dubrovačke pomiče se za 5 dana, odnosno na 26. kolovoza, a trajaće predvidivo do 6. prosinca. Svi ostali obilazni pravci i dalje ostaju isti. Zahuktale su se ljetne pripreme košarkaša Vrijednosnica Osijeka, koji su pod vodstvom trenera Domagoja Kujundžića vratile u elitni razred hrvatske košarke, te se sad pripremaju za novu sezonu Premier lige koja starta 28. rujna. Trener na raspolaganju ima veliku većinu prošlosezonskog igračkog kadra, ali se na pripremama neopravdano još uvijek nije pojavio prošle sezone najbolji igrač, mladi Amerikanac Makai Ešton, koji je pod ugovorom te za sada suspendiran od strane klubske uprave. Novi igrač Vrijednosnica Osijeka s dvogodišnjim ugovorom od ovog je ljeta nizozemac Lađio Grantasan, 27-godišnjak, visok 203 cm, koji igra na poziciji krilnog centra. Klubsko vodstvo prihvatilo je da brokeri od 26. kolovoza do 1. rujna sudjeluju na jakom međunarodnom turniru u Kini. Sutra djelomice sunčano, ali ne posve stabilno, mjestimice pljuskovi s grmljavinom, moguće i izraženiji, osobito poslje podne u unutrašnjosti. Ujutro lokalno moguća magla, najniža jutarnja temperatura zraka od 15 do 20, a najviša dnevna uglavnom od 26 do 31. I bilo je ovo sve u vijestima. Ostanite i dalje uz program Osječke televizije.